Dragi drugovi, antifašisti, dragi prijatelji, poštovani uzvanici, iznimna mi je čast i jako sam sretan da sam ovdje s vama. Na današnji dan u ovom kraju desio se, ja bih rekao, jedan vapaj za životom. Vapaj za pravom na život jednog naroda kojemu je uskraćeno. I iz tog vapaja za životom rodila se i ideja antifašističke, tolerantne i multietničke Hrvatske. Tu ideju smo godinama živjeli, nadali smo se da smo nekako, da smo sve ono što se događalo u tom nesretnom Drugom svjetskom ratu ostavili za sebe. Međutim, danas se iznova suočavamo sa revizionizmom, sa negiranjem, sa praktičnom činjenicom da bismo došli na ovu proslavu, da moramo pokazati kroz nekoliko kontrolnih punktova dokumente i nadati se da će sve proteći u najboljem redu i da ćemo mirno otići kućama. To je jedna krajnje poražavajuća zapravo činjenica, s obzirom da je strašan broj ljudi izgubio život za jednu ideju koja mislim da je vrijedila. Bili smo 11 sati na spomeniku poginulim pripadnicima 10. dalmatinske brigade i na neki način moja prisutnost ovdje mi dozvoljava da se osjećam kao neki baštinik te ideje i te brigade koja je oslobađala ovaj kraj. Poruka koju bih ja vama želio reći je da niste sami, da Hrvatska nije samo ono što se ulicama valjalo 90-ih, što se valjalo u promjenama imena ulica, da Hrvatska nije samo ovaj prosvjed koji se događa s druge strane, da Hrvatska ipak nešto više. Da je ovo država ravnopravnih naroda i građana i Hrvata i Srba, da će za mnogi od nas to zauvijek ostati i da nećemo nikad zaboraviti žrtvu koju su ovi ljudi podnijeli. Ja također apeliram na neki način za moderni antifašizam, za nešto što nam danas nasušno treba, jer nakon kratkotrajnog razdoblja od početka 2000-ih godina izgleda da se opet vraćamo temeljnim pitanjima o ljudskim pravima i tome kakvu zapravo Republiku Hrvatsku želimo. Tu je predsjednik Mesić koji je puno radio na tome i gospodin Pupovac, naravno, da takva Hrvatska u kojoj se, nažalost, danas nalazimo ipak ne bude ono u čemu svakodnevno egzistiramo i nadam se da će u toj borbi na kraju krajeva i oni i svi mi koji smo ovdje i svi oni koji su iza nas i s kojima razgovaramo i slično razmišljamo ustrajati i pobijediti. Doista vjerujem da ovaj vapaj za pravom na život jednog naroda nije bio uzaludan. Mislim da svi koji ste iz ovog kraja i svi koji su baštinici ideje antifašizma mogu biti ponosni na sve što su ti ljudi dali za slobodu i da nam je jedina ozbiljna racionalna perspektiva u suvremenoj Europi bratstvo hrvatskog i srpskog naroda i moderna antifašistička demokratska lijeva Europa. Hvala vam lijepo.